Pa evo, ovo je naša druga revija u suradnji sa Saso sajmom. Ovaj put je to u povodu Gasto sajma. Djevojke su radile haljine inspirirane antičkom odjećom, znači evo tom antikom, znači posvećene su, haljine su posvećene bogu vina. One su to radile onako sa nekakve strane nimfa. Znači njihov doživljaj tog svijeta, znači boga vina, nimfa i satira, i evo to su te haljine. Djeca su to radila mjesec dana, posljednjih mjesec dana nastave, i svaka je djevojka koja nosi model je ujedno i autor svog modela. One same nose svoju reviju. Ovo je revija danas isključivo ovdje za ocjenjivanje, znači gdje će biti izbor 3 najbolje haljine prema stručnom i medijskom žiriju, a revija za javnost će se prikazati 9. ožujka na Saso sajmu, to je mislim petak popodne u 4 sata. Poziv je išao prema svim učenicima. Mi inače ukupno imamo na sva 3 razreda, u 2., 3. i 4. razredu 30 učenika ukupno u cijeloj školi koji pohađaju odjel modnog dizajna, i od njih 30, 25 djevojaka danas će ovdje prezentirati svoj rad i dečaka. I evo, to ćete uskoro vidjeti. Postoji način na koji radimo. Znači, djeca na zadanu temu prvo pristupaju razredi skice. Zatim ja pregledam te skice, radim korekciju, radim naravno s njima razgovor, pričamo o materijalima, o mogućnostima nekakvih promjena na modelima, i nakon što ja odobrim jedan od određenih radova koji mi se po nekakvom mom općem dojmu čini najbolji za tu temu, da je najbolje doskočio temi, tada ga djeca idu u realizaciju, što rade opet sa drugim kolegama i sa mnom zajedno i sa svojom obitelji i oni sami, kao jedan dio na nastavu, jedan dio kao domaći uradak, a sve to ove godine spada u našu eksperimentalnu projektnu nastavu gdje smo odlučili da što više izlazimo sa radovima djece u javnost kako bi na neki način i oni doživjeli, znači kako bi stekli sami povjerenje u sebe i kako bi se naravno naučili što znači jedna tržišna utakmica njihove kreativnosti. Ova cijela revija rađena je znači, u suradnji pod mentorstvom mene osobno i kolegice Julijane Voluder, koja je ovaj put zadužena za ovaj styling koje djevojke imaju, znači za sve ove vijence, za body painting koji ćete vidjeti. Zajedno smo u školi radili one prema njihovim modelima, dala također izraditi ove vijence. A htjeli smo povezati cijelu priču, kako je tema Dionizijana je taj jedan uži segment Gasto sajma, onda smo se htjeli prikloniti na tu temu. I evo, nadam se da smo uspjeli, znači djeca su kombinirala to nekako vinsko slavlje zajedno sa antičkom odjećom, k tome smo primijenili te vijence, znači nekakve simbole loze, vina, života, plodnosti, evo, to je to.